U Čapljini se već neko vrijeme gradi na veliko. Novim stambeno-poslovnim objektima u naselju Adabad grad se planski širi prema jugu. Završetkom gradnje modernih stambeno-poslovnih zgrada Čapljina će na zadovoljstvo građana dobiti potpuno novo lice. Pa podržavam to sve. Mislim da je to dobro. Kako vam se čini novi izgled Čapljine? O, pa prekrasan, kao i uvijek, najljepši grad BiH. Što se tiče izgradnje, evo, izgrađuje se, sve je to super, samo da mladi budu zadovoljni sa svojim životom i da imaju od čega da plaćaju i stanove da kupuju i da žive normalno. Upravo idem pogledati jedan stan, pošto je Čapljina lijep mali gradić kojem je lijepo živjeti. A svi oni koji se poput ove djevojke odluče na kupovinu stana zaističe ukoliko zadovoljavaju propisane uvjete, od grada Čapljine dobiti financijsku olakšicu, pa će po metru četvornom do površine od 75 metara četvornih dobiti 100 maraka. To je jedna od poticajnih mjera, jer evo, ako kupujete stan od 75 četvornih metara, znači dobit ćete 7500 maraka, a to je za mlade ljude pristojan novac. Osobito u vremenu krize u kojemu živimo, posljednjih nekoliko godina u Čapljini se događa ekspanzija stanogradnje, što je, dodaje Vidić, jedan od pokazatelja kako ljudi u ovom kraju ipak žele živjeti. Da im se Čapljina sviđa u svakom pogledu, ne samo po tome kako lijepo izgleda, nego evidentno ljudi se odlučuju za život ovdje i zbog prilike za radno mjesto. Svakako treba voditi računa da smo na raskrižju putova, dakle pozicijski smo dobro postavljeni, a evo i mi kroz sve gradske službe pokušavamo koliko je to u našoj moći da ljudima koji žele graditi i da ljudima koji žele kupovati stanove, odnosno živjeti ovdje u Čapljini, pomognemo na različite načine. Čapljina je prepoznatljiva po širokim ulicama s većim zelenim površinama, a isto se nastoji zadržati tijekom gradnje novih naselja, kao što je naselje Adabad. Na predmetnom lokalitetu je planirano 448 stambenih jedinica. Sada je pri završetku 150 stambenih jedinica i 15 poslovnih prostora. Interesa imamo i za daljnju izgradnju, tako da plan Adabad dobiva nekakav svoj obris, da tako kažem. Koje će biti lijepa urbana sredina. Inače, zbog nižih cijena u odnosu na primjerice Mostar, brojni se iz okolice odlučuju i na preseljenje u Čapljinu.